Zabrana malog ribolova i prekomjerna izlovljenost gorući su problemi hrvatskih ribara nezadovoljnih evropskom ribarskom politikom. Traženjem rješenja bavila se Međunarodna konferencija o ribarstvu održana u Šibeniku u organizaciji eurozastupnice Ruže Tomašić. U svoj čamac Milivoj ulazi tek rijetko. Nakon što je prije 2 godine izgubio status malog ribara, preostalo mu je samo prevrtati vrše. Mreže koristiti ne smije, pa mu propadaju na suhom. To je bila jedna velika ljubav moja i tako, sad mi je to uskraćeno. Kao nekomu čovjeku koji je plesač pa mu uzmete, ne date mu više plesati. Otkako smo u Europskoj uniji, mnogi se ribari osjećaju kao riba na suhom. Jer ukidanje malog ribolova ukinuta je i ribarska tradicija, naročito na otocima. Prije je bilo negdje oko 8000 korisnika povlastica malog ribolova, a sad je to zakonom regulirano na 3500. Ukidanjem je Europa željela pridonijeti očuvanju ribljeg fonda, koji je ionako u lošem stanju. Ali problemi su se nagomilali. Pojedini ribarski alati su zabranjeni. Profesionalni ribari strahuju za radna mjesta. Na međunarodnoj konferenciji u Šibeniku i državi su upućene brojne kritike. Mi smo imali održivo ribarstvo, ali smo ga nizom naših mjera koje su bile potpuno pogrešne, bez ikakve stručne podloge, zapravo uništili. I sve je to hrvatske ribare razjedinilo. Isto su prošli i škotske kolege, koji su rješenje pronašli u suprotnom. Dobrim vodstvom, udruživanjem i suradnjom uspjeli smo utjecati na politiku. Ali s europskom politikom hrvatski ribari teško pronalaze zajednički jezik. Bez obzira na ispoštovane lovostaje i dogovorenu zabranu izlova u Jabučkoj kotlini koju su prekinuli susjedi Talijani. Mi smo smanjili ribolovni napor, smanjili smo količine ulova. Ni jedno, ni drugo nam se ne uzima u obzir. Europska unija bi umjesto toga radije uvela kvote, o čemu domaći ribari ne žele ni čuti. I sve ih je više koji razmišljaju poput Milivoja, da čamac prodaju i da se ostave mora. Ribarsku konferenciju u Šibeniku je pratio Šime Vičević. Šime, mogu li hrvatski ribari vratiti prava koja su izgubili zbog provođenja evropske ribarske politike? Upravo se tim pitanjima bavi naša eurozastupnica Ruža Tomašić, koja je organizirala ovu međunarodnu konferenciju. Gospođo Tomašić, recite mi kako zapravo, na koji način vratiti izgubljeno kada govorimo o tradiciji, je li to uopće realno? Ma naravno da je realno, samo moramo svi raditi skupaj. Dakle, trebaju ribari sjest sa ministarstvom i odlučiti što će, kako dalje i onda krenuti ostvarenje onoga svega što nisu ispregovarali kad su trebali ispregovarati. Mediteranska uredba? Pa mediteranska uredba se mora mijenjati, bez toga nema ništa. To je zakon, ali mijenjati se može. Samo opet kažem, treba volje. Kada podvučemo crtu, po vašem mišljenju jesmo li zapravo loše ispregovarali ribarstvo? Pa ne samo po mome mišljenju, po mišljenju čak i oni koji su pregovarali kažu da su dosta stvari loše ispregovarali jer im se naredilo da žure, da završe što prije i jednog dana kad uđemo u Europsku uniju pa ćemo mi to onda mijenjati. A vidjeli smo sad da se to ne može baš tako lako. E sada, s jedne strane mi želimo loviti ribu kao nacija, s druge strane moramo i želimo zaštititi riblji fond. To su zapravo dvije krajnosti. Kako tu pronaći kompromis, kako to premostiti? Pa lijepo, sjednemo svi skupa, razgovaramo, dogovorimo se. Tu nije nikakav problem, samo treba ministarstvo malo popustiti, ne smije biti tako tvrdoglavo, ne smiju ribari biti toliko tvrdoglavi, trebaju se ribari dogovoriti između sebe i jednostavno sjesti i dogovoriti se. Koliko hrvatski eurozastupnici u parlamentu, evo tamo ste i vi, mogu utjecati na te promjene? Pa možemo amandmanima, možemo gurati komisiju, ministarstvo može preko vijeća, tako opet ponavljam, može se ako hoće. Nijedan zakon nije sveta krava da se ne može mijenjati. Znači, malo volje. Hvala lijepa, gospođo Tomašić. U svakom slučaju, pred Hrvatskom je jako puno posla i vremena kako bi postigla ono što bi sve zadovoljilo, a to je prije svega ribarstvo koje će biti održivo. Šime, hvala našoj gošći i tebi.